Dobar vam dan, 16. sati, vrijeme je za vijesti Vinkovačke televizije. Saborski odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav raspravlja o referendumskoj inicijativi o dvojezičnosti, odnosno o zahtjevu građanske inicijative Stožera za obranu Hrvatskog Vukovara za raspisivanjem referenduma. Predsjednik odbora Peđa Grbin predložio je da se od vlade zatraži provjera broja potpisa, dok oporba smatra da bi Sabor trebao odmah referendumsko pitanje poslati Ustavnom sudu. Podsjetimo, referendumsko pitanje po prijedlogu Stožera glasi: jeste li zato da se članak 12 stavak 1 Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina mijenja tako da glasi: ravnopravna službena upotreba jezika i pisma kojim se služe pripadnici nacionalne manjine ostvaruju se na području jedinice lokalne samouprave, državne uprave i pravosuđa kada pripadnici pojedine nacionalne manjine čine najmanje polovicu stanovništva takve jedinice. Dio saborskih zastupnika danas je zatražio da Hrvatski sabor raspravi o stanju u hrvatskim željeznicama, te da se o tome pred zastupnicima očituje i resorni ministar. Posebno se naglašeno je očekuje osvrt na povezivanje Slavonije i Zagreba. Iz HDSSB-a su izrazili nezadovoljstvo jer HŽ Putnički prijevoz ukida linije prema Slavoniji i Baranji, posebno prema Osijeku. U Saboru je navedeno kako se nove uštede u HŽ-u lome preko leđa građana Osijeka, Slavonije i Baranje, te da se ukidanjem željezničkih linija vjerojatno pogoduje nekim autobusnim prijevoznicima koji su skuplji za radnike i studente koji iz Osijeka i Slavonije putuju u Zagreb. Problematika najave ukidanja zakona o područjima posebne državne skrbi predstavnike jedinice lokalne samouprave poprilično je zabrinula. Nije potrebno posebno isticati koliko će to u konačnici utjecati kako na gospodarstvo, tako i na poljoprivredu, ali prije svega i na udio prihoda njihovih proračuna. Je li to suicid prema lokalnoj samoupravi kojima je to bila četvrtina prihoda u proračunu, pitaju se mnogi predstavnici lokalne samouprave. Zakon o područjima posebne državne skrbi još je na snazi. Ukoliko se u travnju, kako je najavljeno, donese zakon o regionalnom razvoju, danom njegovog stupanja na snagu, to će značiti da zakon o područjima posebne državne skrbi odlazi u povijest. Samo sa poreza na dohodak imat će oko 37% manje prihoda. Također, naravno, tu je problem porez na dobit. Konkretno, recimo, kod podnošenja porezne prijave za 2014. godinu će se očitovati kroz umanjenje, da tako kažem, povrata poreza na dohodak, povrata poreza na dobit, a za jedinice lokalne samouprave će se to očitovati kroz umanjenje određenih, da tako kažem, prihoda u njihovim proračunima. Kako bi u svojim jedinicama lokalne samouprave svim zainteresiranim na najbolji mogući način podastrili sve potrebne informacije vezane uz aktualni natječaj Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost u 2014. godini, tema današnje koordinacije župana, gradonačelnika i načelnika Vukovarsko-srijemske županije bili su projekti Fonda za zaštitu okoliša. Raspisano ih je 11. Između ostalog, razgovaralo se i o projektu besplatnog prijevoza umirovljenika u Toplice. Prvi put smo, na primjer, prošle godine imali sufinanciranje od 3 milijuna kuna za energetsku učinkovitost, za što je bio jako veliki interes, a ovo je sad znači za svaki pojedini način drukčiji iznos, s tim da su pojednostavili su aplikaciju. Sport. Pred rukometašima Vinkovačke Spačve izuzetno je važna utakmica. U subotu će u okviru 26. kola Premier lige na parketu sportske dvorane osnovne škole Bartola Kašića ugostiti momčad Bjelovara. To je ključni ogled kada je u pitanju plasman u ligu od 5. do 8. mjesta u kojoj će se plasirati pobjednik subotnje utakmice. Poraženi će pak u razigravanje za ostanak koje Spačva pod svaku cijenu želi izbjeć. Vinkovačka momčad u najvažnijoj utakmici neće biti kompletna. Nedostaje Androš i Kurtović, unatoč tom hendikepu optimizam je naglašen. Kvalitetni smo, to nije upitno, ali nadamo se da neće biti taj što kažu loš dan kao protiv Kaštele, ili tako da smo bolji, ja mislim da pobjeda nije upitna. Vrijeme. Djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku, a sredinom dana i poslijepodne u mnogim se krajevima očekuju kratkotrajni lokalni pljuskovi, ponegdje je moguća i grmljavina. Jutro će biti svježe u kopnenom području uz mjestimice slab mraz. Jutarnja temperatura uglavnom između 0 i 5, a najviša dnevna od 13 do 18 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima, ostanite uz naš program i dalje. Hvala za pozornost i doviđenja.